Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate Vijesti Mreže TV. Poduzetnička zona Novska dobiva svog prvog investitora. Tamo će svoju upravnu zgradu graditi gradska tvrtka Vodovod. Na taj način zona Novska, koja već ima izgrađenu svu potrebnu komunalnu infrastrukturu, dobiva svog prvog korisnika, što bi moglo pozitivno utjecati na dolazak i drugih investitora u tu zonu, koja je inače ocijenjena kao jedna od najperspektivnijih poslovnih zona u Hrvatskoj. Direktor Novljanskog vodovoda Mario Filipović u gradskoj vijećnici potpisao ugovor s predstavnikom izvođača radova koji će graditi novu upravnu zgradu vodovoda Novska i to na lokaciji poduzetničke zone Novska, nekadašnje poduzetničke zone Novska Jug. Napravljen je idejni projekt, ishođena lokacijska dozvola, ovo je složena građevina koju ćemo graditi u tri etape, ali ovo je prva glavna i osnovna etapa, znači to je upravna zgrada. Sljedeće dvije etape ili faze su manje financijske vrijedne, to su skladišni prostori i garažni prostori, znači bez kojih se može privremeno funkcionirati, ali naravno pokušat ćemo i to riješiti u čim kraćem roku. Direktor vodovoda istaknuje kako je na natječaj za izgradnju upravne zgrade pristiglo 5 ponuda. Ekonomski najpovoljnija ponuda je od tvrtke Venka Gradnja, direktor Mario Pranjić. Rok za izgradnju nove upravne zgrade vodovoda Novska je 12 mjeseci. Vrijednost radova na toj prvoj fazi je malo veća od 2 milijuna 465 tisuća kuna. Zgrada će imati oko 290 kvadrata korisnog prostora. Već smo prionili nekim radnim aktivnostima i nadamo se da ćemo završiti vjerojatno nešto malo prije roka. Gradonačelnik Novske Marin Piletić prigodom potpisivanja ugovora o izgradnji nove upravne zgrade vodovoda istaknuo je kako će to biti prva zgrada koja će se graditi u poduzetničkoj zoni Novska, iako je ona odavno opremljena svom potrebnom infrastrukturom. To je nazvao povijesnim danom za Novsku. Iz razloga što je grad Novska sa formiranjem, projektiranjem, izgradnjom i ulaganjem u poduzetničku zonu Novska, nekad poduzetnička zona Jug, započeo s tim projektom 2007. godine. I unatoč činjenici što smo mi kompletnu komunalnu infrastrukturu izgradili u poduzetničkoj zoni do 2013. godine, ni nakon svih ovih 11 godina zona nije u funkciji. Piletić je dodao kako su prethodnih godina u toj zoni najavljivane investicije, no one nisu realizirane. Inače, u zoni Novska poduzetnicima je na raspolaganju 85 hektara zemljišta. Da je kultura jedan od prioriteta, te da grad Zagreb u njen boljitak, ali i boljitak njenih djelatnika kontinuirano ulaže, dokazuje i potpisivanje trećeg dodatka kolektivnom ugovoru za zaposlene u ustanovama kulture glavnog grada. Dodatak ugovoru potpisan je u gradskoj upravi, a predstavnici sindikata djelatnika u kulturi nisu krili zadovoljstvo postignutim. Razlog više za osmijeh imaju zagrebački kulturnjaci koji su potpisali dodatak kolektivnom ugovoru za zaposlene u ustanovama kulture grada Zagreba. Potpisnici ugovora su grad Zagreb te predstavnici Nezavisnog sindikata knjižničara Hrvatske te Hrvatskog sindikata djelatnika u kulturi. Danas smo nakon dugih pregovora koji su trajali skoro 6 mjeseci potpisali dodatak kolektivnom ugovoru na način da smo određena materijalna prava naših djelatnika doveli na razinu proračuna grada Zagreba, odnosno problema koji su se pojavili u financiranju, u financijama, vođeni načelom dakle, i socijalne osjetljivosti i partnerskog odnosa sa gradom Zagrebom, s kojim jedino i možemo pregovarati u ime i za račun ustanova. Drago mi je da će 1981 djelatnik Zagrebačke ustanova kulturi u 38 naših kulturnih ustanova odahnuti danas. Kako će dodatak kolektivnom ugovoru utjecati na plaće zaposlenika, pojasnio je glavni tajnik sindikata. Osnovica je rasla 3,3%, sada je 3848 kuna, /84, bila je 3725 kuna, to je za neki par stotina kuna mjesečno veće uvećanje plaća. Naravno, onaj koji ima veće poreznih olakšica, taj će dobiti veći neto iznos, tako da je vrlo teško reći koliko će zaista biti povećanje odnosno na svakog od djelatnika na koji se ovaj kolektivni ugovor odnosi. Ovaj kolektivni ugovor je još jedan dokaz da Zagreb brine o svojim kulturnjacima. Ljudima ako ćete uzeti korijen,
ako hoćete, uzeti njihov identitet, uzeti im kulturu, jezik i kulturu. Ove neke stvari su se dovele na razinu neoporezivog iznosa, na taj način grad Zagreb štedi veliki iznos novca jer ne mora plaćati doprinose na te jednokratne isplate kao što je jubilarna nagrada, kao što su božićnice, regres. Međutim, nije niti jedno pravo dokinuto ovim potpisom aneksa kolektivnom ugovoru i bitno je naglasiti da se ovaj dodatak, odnosno ovaj treći dodatak koji smo danas potpisali, odnosi samo na 2018. godinu. Dogovor oko ugovora je postignut i to je najvažnije, no ovisno o tijeku kolektivnih pregovora i sindikata se nadaju da će treći dodatak ugovoru koji su potpisali uspjeti produžiti na 2019. godinu. Gotovi su radovi u Jablanskoj ulici u zagrebačkom kvartu Rudeš. Uređen je kolni ulaz u dvorištu tamošnje škole, presvučen je novim asfaltom, a označen je i parking. Gradonačelnik Zagreba obišao je obnovljenu ulicu te najavio početak radova u ulici Oranice. Za ovu rekonstrukciju iz gradskog je proračuna izdvojeno 1.600.000 kuna. Dok Zagrepčani uživaju na zasluženom godišnjem odmoru, radnici uređuju zagrebačke ulice. Rekonstruirana je Jablanska ulica u Rudešu. Uređen je kolni ulaz u dvorište škole koji je presvučeno asfaltom, a označen je parking. Radovi su završeni prije početka nove školske godine, a gradonačelnik Zagreba napomenuje gdje počinju sljedeći radovi. Uredili smo okoli škole, Jablansku krećemo prema Oranicama. Nije oko 4 milijuna kuna, Oranice će se raditi 10-12 dana idući, tako da ćemo svaki tjedan na 2-3 nova mjesta ići. Predsjednik vijeća mjesnog odbora Rudeš istaknuo je važnost rekonstrukcije Jablanske ulice. Ono što je najvažnije tu za nas iz Rudeša, za roditelje, za tu profesore i profesorice osnovne škole Rudeš je to da smo riješili prilaz osnovne škole Rudeš za naše učenike, znači siguran prilaz, a uz to smo i omogućili roditeljima koji dovode svoju djecu i odvode djecu iz škole mogućnost da se mogu parkirati sigurno u dvorištu osnovne škole. Kolika je vrijednost radova i što je konkretno napravljeno, objasnio voditelj podružnice Zagrebačkih cesta. Tamo Jablonsko radili smo sve one radove koji su klasična sanacija kolnika, to su frezanje, podizanje instalacija, obnova površinske odvodnje, asfaltiranje u dva sloja, to sanacija rubnjaka i ivičnjaka i sanacija ili ponovna izvedba horizontalne i vertikalne signalizacije. Radovi su trajali otprilike 7 dana, završeni prije par dana, ali smo čekali da zajedno sa ovim dvorište škole. Radovi na Jablanskoj ulici su negdje vrijednosti cirka 1.600.000 kuna. Radovi ulici Oranice neće trajati dugo. Tamo je negdje oko 950 do 1000 metara dužine ili nekakvih 6000 kvadrata. Radovi će trajati otprilike do utorka. Pretpostavljam je vrijednost radova oko 1.600.000 kuna. Ovo vrijeme idealno je za rekonstrukciju ulica, jer promet po zagrebačkim ulicama sve je rjeđi zbog odlaska građana na zaslužene godišnje odmore i ljetovanja. Svi oni koji putuju kroz Čazmu idućih će se dana morati naoružati strpljenjem. Počela je više od 6 milijuna kuna vrijedna rekonstrukcija državne ceste 43, odnosno ulice Milana Novačića. Radovi bi trebali biti završeni do 18. srpnja, a sve do tada promet će biti preusmjeren na okolna naselja. Još od izgradnje kružnog toka u Čazmi se nije radilo na tako velikom projektu kao što je nedavno započeta rekonstrukcija državne ceste 43, odnosno ulice Milana Novačića. Na dionici dugo 1,5 km radit će se sve do 18. srpnja, poručuju iz grada Čazme. Vrijednost radova je preko 6 milijuna kuna, u cijelosti financirano iz Hrvatskih cesta. Moram istaći jako dobru suradnju sa Hrvatskim cestama, gdje na neki način, evo partnerski već godinama, mijenjamo i lice našeg grada, naših naselja. Naime, mi izrađujemo projektnu dokumentaciju za pojedine projekte, tako je bio slučaj i sa kružnim tokom. Evo sada ulica Milana Novačića, mogu najaviti ulicu Svetog Andrije, također državna cesta, gdje evo pri kraju smo građevinske dozvole, gdje ćemo moći znači i s tim se prijaviti da uđemo u program izgradnje Hrvatskih cesta. Taj bi projekt trebao zaživjeti ove ili već sljedeće godine, dodao je gradonačelnik Pirak. Malo pomalo radi se, ja pozivam naše građane i putnike koji prolaze kroz grad Čazmu da budemo strpljivi, evo dok se to ne napravi, pa ćemo imati lijepu novu ulicu i
na nama je samo da tu ulicu još lijepo ozelenimo, jer smo poznati po evo lijepom uređenju, po našim parkovima, našim zelenim površinama, i ta ulica će dobiti novo ruho. A u novo ruho grada ipak neće tako skoro ući dugo čekana biciklistička staza prema Dragancu. Pa nažalost nije uklopljena biciklistička staza već u ovom projektu, ali u tijeku je projektiranje cijele dionice ceste od naselja Dapci pa sve do Vagovine, pa i dalje u susjednu općinu Štefanje, gdje će kompletno biti, znači sva cestovna ta infrastruktura na ovom potezu biti obuhvaćena. U tom dijelu ćemo nastojati i tražiti evo da se naprave biciklističke staze. S time bismo dobili spoj ka Zagrebačkoj županiji, gdje je to već napravljeno i lijepo je napravljeno. Tako vjerujem da će ta cesta u budućnosti, evo, vrlo bliskoj, dobiti isto tako novo ruho. Dodajmo i to da je za vrijeme radova na rekonstrukciji državne ceste 43 obilazni pravac za smjer Bjelovar, Čazma, Ivanićgrad preko Milaševca, Grabovnice i Čazme, a za smjer Ivanićgrad, Čazma, Bjelovar obilazak je preko Grabovnice, Bojane i Vagovine. Slijedi pregled kratkih vijesti. Općinsko vijeće Lipovljana održalo je još jednu sjednicu. Na njoj je između ostalog pročitano izvješće mandatnog povjerenstva o stavljanju mandata vijećnika Marija Ribara u stanje mirovanja te u izboru njegove zamjene u vijeću. Biće to Marica Horvat s liste HSS-a, SDP-a, HSU-a, HNS-a, koja je na sjednici položila prisegu. Vijeće je u nastavku sjednice donijelo i odluku o subvencioniranju prijevoza za učenike srednjih škola s područja općine. Vijeće je raspravljalo i o donošenju odluke o davanju suglasnosti za provedbu ulaganja u projekt izgradnje dječjeg vrtića u Lipovljanima, što je potrebno kako bi se općina javila na natječaj za dobivanje potpore. Nakon detaljnijih pojašnjenja o prednostima i manama tog projekta, vijeće je odlučilo da se taj projekt neće prijavljivati na natječaj, ali će se pristupiti izradi novog projekta koji neće biti toliko megalomanski. Prema posljednjim rezultatima istraživanja transparentnosti proračuna lokalnih jedinica svih 576 hrvatskih lokalnih jedinica Instituta za javne financije, grad Sisak dobio je čistu peticu iz transparentnosti proračuna. Gledala se objava 5 dokumenata na web stranicama, i to godišnje izvršenje proračuna za 2016, polugodišnje izvršenje proračuna za 2017, prijedlog proračuna za 2018, izglasani proračun za 2018, te proračunski vodič za građane za 2018. Grad Sisak objavio je svih 5 dokumenata na svojoj web stranici, što ga svrstava u društvo gradova koji su na najvišoj razini po transparentnosti proračuna. Osim objave 5 najvažnijih dokumenata, grad Sisak otišao je korak dalje, te je uoči donošenja proračuna za 2018. putem posebne aplikacije omogućio svojim građanima sudjelovanje u kreiranju gradskog proračuna. Putem javnih radova zaposleno je 37 grubišnopoljaca. Sukladno programu javnih radova koji se provode u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, u rješavanju svih potreba na području grada, to održavanja poljskih putova, javnih površina i drugih za javne radove uobičajenih poslova, zaposlenici će raditi narednih 6 mjeseci. Korist od takvog zapošljavanja je, prema riječima Zlatka Mađeruha, gradonačelnika Grubišnog polja, više struka. Naime, velik broj zaposlenih će u Grubišno polje donijeti preko 1 milijun kuna za njihove plaće, a to će se osjetiti na potrošnji. Turističkoj zajednici grada Petrinje na temelju javnog poziva Hrvatske turističke zajednice za dodjelu potpora za turistički nerazvijena područja dodijeljene su potpore za 3 projekta. Riječ je o projektu muzealizacija grada Petrinje, za koji je dodijeljena potpora od 40.000 kuna. Za projekt cikloturizma, odnosno unapređenje turističke ponude za cikloturiste, potpora iznosi 50.000 kuna, dok je za projekte interpretacija nematerijalne baštine dodijeljena potpora u iznosu od 20.000 kuna. Lijepo je vidjeti što sve gradonačelnik Bandić čini za klasičnu glazbu u Zagrebu. Zagrebačka filharmonija perjanica je hrvatske klasične glazbe, a Hrvatsku bez ustezanja mogu nazvati svojim drugim domom. Poruke su to koje je Julian Rahlin, violinist svjetskog glasa, uputio hrvatskoj javnosti u oči zagrebačkog koncerta. Thank you, Mr. Mayor, for supporting culture, for supporting... Najprije zahvaljujem gospodinu gradonačelniku za podršku, potporu koju daje klasičnoj glazbi. To nije nešto što je dano samo po sebi, nego klasična glazba treba uvijek podršku
politički, snaga političara sa svih strana. Bliskoj suradnji u budućnosti nada se i čelni čovjek Zagreba. Lijepo je vidjeti u Zagrebu Julijana Rahlina, kako ga mediji svjetski opisuju. To je violinist sa srcem, virtuoz sa pojavom šampiona. A ja volim se družiti sa šampionima i mi svi skupa. I Rahlin, hvala ti što si došao u Zagreb. Nakon ovih 8 sušnjih godina, 7 godina u sklopu Dubrovačkog ljeta, prije 8 godina još zvuči onaj koncert sa Zagrebačkom filharmonijom u Lisinskom. Nakon 8 godina dobro došao ponovo u Zagreb. Učinit ćemo sve da iduće godine, ako budeš naša vremena, da se ponovo pojaviš u Zagrebu, bit će nam to zadovoljstvo. Konferenciji za medije uz Julijana Rahlina i zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića nazočio je ravnatelj Zagrebačke filharmonije Mirko Boh, koji je istaknuo kako je ponosan na festival Zagreb Klasik, organiziran po uzoru na festival u Beču, te najavio kako će iduće godine program festivala biti još bogatiji. Dan Zagrebačke županije proslavljen je na Trgu Ivana Pavla II. U Zaprešiću. Cjelodnevni program počeo izložbeno-prodajnim sajmom obrtnika, poduzetnika i OPG-ova, a nastavio se natjecanjem grill timova gradova u roštiljanju te koncertom Ivana Zaka. Zagrebačka županija je ove godine svoj dan proslavila u Zaprešiću. Ta novost uvedena je zbog prošlogodišnje izvrsne suradnje u organizaciji Dana branitelja Zagrebačke županije. Ove godine prvi put da dan županije slavimo na jedan poseban način, izvan same županije, iznad prostora županije. Evo, prvi put je to u gradu Zaprešiću. Nadam se da ćemo tako svake godine u nekom drugom gradu slaviti dan Zagrebačke županije, ali prije svega za taj dan onda smo organizirali niz događanja. Događanja su počela u jutarnjim satima otvaranje sajma poduzetnika i obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava na Trgu Ivana Pavla II., a nastavila su se u poslijepodnevnim satima. Pred nama je roštiljada, natjecanje svih gradova u Zagrebačkoj županiji. Iza toga imamo jedan dio, sigurno tim, podravskim tim kuhara koji će evo spremati neka posebna jela koje ćemo kasnije moći degustirati. Ali ono što mi se čini da je najvažnije, najbitnije nakon svega, negdje u 9:30, bit će domaći dečko, njega vole i mladi i stari, Ivan Zak. Na samom početku predstavljen je i sam EU fondova kao jedna od aktivnosti u okviru informativno-edukativnog događanja regionalni dani EU fondova. U sklopu ovoga dana se održavaju se i dani EU fondova. Tu su bile danas i dvije predstavnice dva ministarstva. Pa eto, sve one koji su zainteresirani imaju prilike naučiti nešto i o fondovima i o tome kako napisati projekte i kako povući sredstva koja su nam na raspolaganju, što bi nam svima trebao biti cilj. Zaprešić je najmlađi grad Zagrebačke županije, pa je i to jedan od razloga odabira da bude organizator prvih dana Zagrebačke županije na ovakav način. Prije svega svim našim žiteljima naše županije, čestitam na županije, jasno da sam zadovoljan i da zahvaljujemo županiji i gospodinu županu, predsjedniku skupštine, što su upravo odredili da ovakav način obilježavanja županije da se ide po našim gradovima, bude prvi put u Zaprešiću. Evo, na to smo ponosni i pokušavamo biti ovdje dobri domaćini. Čelni ljudi županije i grada su također obišli izlagače na sajmu, te su pogledali kako teče natjecanje u pripremi roštilja na kojem su bili svi gradovi iz Zagrebačke županije. Koliko ima istine o prilozima koje nam o Sjevernoj Koreji donose mediji i radi li se doista o najzatvorenijoj zemlji svijeta s ograničenim slobodama i pravu na izbor? Odgovore na ta i druga pitanja svi zainteresirani mogli su saznati na predavanju Slobodana Tomića, polumaratonca i zaljubljenika u putovanja, a odnedavno i u Sjevernu Koreju. 4 dana za polumaraton iskorištena i za upoznavanje mnogima egzotične i ne baš privlačne zemlje. Sjeverna Koreja, simpatična nacija koja je unatoč životu u diktaturi uspjela sačuvati privid normalnog života. Primarni je bio cilj otići na neki način demistificirati zemlju, jer medijsko pumpanje je preagresivno zadnjih par godina, a s druge strane išao sam u biti otrčati polumaraton. Putovanju je prethodilo detaljno dvogodišnje istraživanje kako uopće ući u Sjevernu Koreju, zatvorenu jednopartijsku državu. Najzatvorenija zemlja je u smislu medijskih sloboda, u smislu
možda ulaska u zemlju, jer prvo morate nabaviti kinesku double entry vizu koja je za hrvatske građane malo postrožena. I onda poslije toga se javite jedno od 3-4 agencije koje vas mogu voditi u Sjevernu Koreju, jer tamo ne možete se kretati sami. Znači morate imati vodiča, vozača i grupu s kojom idete. Znači jednostavno ne postoji mogućnost da sami individualno uđete u zemlju. Proces nije lagan, treba iziskuje par mjeseci priprema, ali po meni se isplati. Ono što je Tomić pronašao u ovoj širokoj javnosti nepoznatoj zemlji, dijelom odudara od njene dominantne medijske prezentacije. Imate jednu medijsku pompu koja kreira sliku o Sjevernoj Koreji. Neke stvari su točne, neke stvari nisu. Mislim, mogu ja sad to razlagati, ali ono što sam pronašao je da, mislim, pazite, i tamo imate ljude koji imaju svoje živote i snove i brige i na neki način, mislim, to nije floskula da su slični kao mi, ali, mislim, zbog te pretjerane doze indoktrinacije i diktature, jednostavno, naravno da imaju neke manje slobode nego što mi imamo sad, recimo, ovdje. Ali, opet, kažem, trčati polumaraton u takvoj zemlji je jedno iskustvo koje, mislim, ljudi koji trče znaju kako je trčati bilo gdje u nekoj metropoli Europe, Afrike, Azije, ali ovo je ipak jedno neobično, čudno i zanimljivo iskustvo. Život običnih ljudi ponekad se ne razlikuje od života u Hrvatskoj i Sjevernokorejci znaju uživati u njemu. Znate, puno je anegdota. Meni je bilo zanimljivo da, primjerice, koliko god mi smatramo da su oni indoktrinirani, da su zatvoreni, to je jako simpatična nacija koja se ne libi, ne znam, mi smo išli pit piju s njima, išli smo, pričali su nam viceve, zezali smo se, ta djeca trče vani ono, po igralištima. Znači, ne mogu sad izdvajati anegdote, sad da vam pričam neki vic koji su oni meni pričali o Trumpu, meni je to na neki način šokiralo u tom okruženju, ali njima je to djelovalo prilično smiješno, simpatično i normalno. Tako da, kažem, popit piju s njima, zajebavat se, to je nekakav dnevni ritam koji oni žive tamo, samo nama se čini da oni toga nemaju. Naš svjetski putnik svakome bi preporučio posjet Sjevernoj Koreji, ali pod jednim uvjetom. Zadana pravila moraju se poštivati. Ipak je riječ o zemlji koja se ne može usporediti niti s jednom od njih 60-ak, koliko je Tomić za sad posjetio. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima, ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.